Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom. Predsjednik države Zoran Milanović jučer je jednoj nacionalnoj televiziji dao intervju. Iako u medijskom prostoru, onom mainstreamu, nismo mogli vidjeti, osim naravno na toj televiziji, predsjednik je jako puno toga rekao, jako puno grubih riječi izrekao i rekao neke stvari koje do sada nismo imali prilike čuti od njega. Zanimljivo, komentari su stigli, posebice od gospodina Butkovića, kojeg je predsjednik Milanović prozvao da je bio u Slovenskoj u klubu i kartao sa gospodinom Turudićem. No, sve o tome, ali zašto mediji nisu prenijeli taj zanimljivi intervju, razgovaram sa svojim gostom, gospodinom Zoranom Pucarićem. Lijepi vam pozdrav i dobrodošli. Dobar dan. Jeste odgledali intervju? Nažalost ne, ali sam ga srećom pročitao, a onda sam ga i odgledao poslije čisto da steknem umjetnički dojam. Umjetnički dojam je bio, za sve one koji smo radili jučer, je bio fantastičan. Dakle, predsjednik je u jednom žestokom napadu i obračunu sa svima, što može samo veseliti jer će ogoliti neke dodatne teme i otvoriti neke dodatne rasprave. Silencio stampa u medijima što se tiče tog intervjua? Pa, to je razumljivo. Dakle, sjetite se sastanka kada je krenula korona urednika mainstream medija sa ministricom kulture i medija i premijerom, gdje su im obećali nekakvu pomoć, a onda valjda očekuju nekakve protuusluge. Doista, moram reći, kad govorim o mainstream medijima, ono što nisam znao je činjenica da glavni urednik HINA-e nije bio na tom sastanku. Dobro, barem netko. Kako vam se činilo to sve? Jako teške riječi. Rekao je da je on da će on stalno ukazivati na stvari, da su mu ruke vezane, ali da još uvijek ima nade da Ivan Turudić ne postane glavni državni odvjetnik, jer kao što znamo, on bi u 5. i 6. mjesecu trebao preuzeti, ali da je ode još jedna sigurnosna provjera i da se spriječi dolazak Ivana Turudića na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Pa, Ivan Turudić je sad postao simbol nečega lošega, ali tu imamo hrpu drugih problema. Dakle, imamo hrpu nekakvih tema koje se otvaraju iz prvog intervjua predsjednika Republike, mislim, pred 2 tjedna u subotu, ona izvanredni, odnosno presice koja je bila. Dakle, postavlja se jedno drugo pitanje. Kako gospodin Turudić uopće može biti sudac? Da. Ali imamo udrugu sudaca koja je dala priopćenje koje je otprilike čaj od tople vode sa samo toplom vodom. Dakle, bez šećera, bez one vrećice čaja, bilo čega, jer oni tamo nisu ništa rekli. Da. Dakle, ako vi, gospodo suci, a vi inzistirate na tome da ste vi samo regulirajuća profesija, dakle, vi znate tko je ovlašten predati bilo kakvu pritužbu na rad suca. 3 osobe. Nema ih više. Vi kao građanin se ne možete potužiti na rad suca. Vi možete eventualno dati žalbu na nekako sudsko rješenje, ali vama se ne dopušta žaliti na rad suca. Zašto suci nisu ništa konkretnije rekli? Jesu li razmotrili to za što se optužuje sudac Turudić? Jesu li zatražili provjeru nečega? Ništa. Ništa. Dakle, u takvoj situaciji mi imamo veliki problem. To da će gospodin Turudić postati glavni državni odvjetnik je najmanji problem od svih problema koji se mogu dogoditi. S druge strane, zašto glavnog državnog odvjetnika biramo na takav način? Da, to je. Zašto nemamo kandidature koje će odobriti nekakvo vijeće, sabor potvrditi i onda fino kad imamo lokalne izbore, oni su svako 4 godine u 5. mjesecu, to smo propisali zakonom, nemamo još jedan listić na kojem biramo glavnog državnog odvjetnika. Pa ko u Americi? Izbori za glavnog državnog odvjetnika. Pa neka narod bira. Afera Radosti i Lipa, meni uvijek izazove osmijeh na lice, jer mi je nevjerovatno. Zatvara mi je nevjerovatno. To mi je kao da je sad neko završi na optuženičkoj klupi i okrene se sucu i kaže, ali gospodine Radosti moja, a sudac se okrene i kaže, Lipa moja, ali... Ali Lipa moja. Ali, mislim, mi pričamo o Josipi Rimac, koja je u tom trenutku, znači pod mjerama, koja je kasnije podignuta kaznena prijava i pričamo o novo izabranom glavnom državnom odvjetniku koji još nije preuzeo... O predsjedniku Županijskog suda. Da, a mislim, ali sada u ovom dakle, trenutku... Dakle, sudac istrage je na Županijskom sudu. Mjere koje tražite da se provede, tražite na Županijskom sudu pred sucem istrage. Ne, taj dio mi je jasno, dakle, nego sam samo htjela reći dakle, da u ovom trenutku gospodin Turudić daje izjave. On odlazi na televizije i daje izjave da su te poruke eto takve kakve jesu, da on tu ne vidi ništa sporno. Onda se javljaju ministri i kažu da ne vide ništa sporno. Pa naravno da... A nitko ne vidi ništa sporno. Nitko ne vidi ništa sporno i cijela je procedura provedena prema pravilima.
To znači svako od nas može doći pred suca i reći radosti ali, moja. Ali ako ja mogu biti sada neprimjereno grozan i holokaust je proveden prema pravilima i zakonu. Da. Dakle, ajmo malo biti ozbiljni. Nije sad stvar toga je li on izabran temeljem pravila i jesu li to privatne poruke. Možda jesu, ali ukazuju na nedopustivu komunikaciju predsjednika Županijskog suda i nekog koji je pod mjerama. I on nije privatna osoba. On nije privatna osoba, ali on nije privatna osoba 24 sata. Dakle, on ne mora navući nekakvu odoru na sebe, staviti periku koje nema, sjesti u sudnicu, lupiti čekićem i reći, e, sada to. On je sudac 24 sata. Točno. On je predsjednik Županijskog suda 24 sata i kao predsjednik Županijskog suda on je sudska uprava. On može pozvati bilo kojeg sudca Županijskog suda na red. Teške riječi su jučer pale od predsjednika od toga da pojedinci nisu smeće, citiram. Nego opušci. Nego opušci, jer to znači, mislim, ta njegova metafora mi je bila fantastična, da ih je neko dobro, citiram, popušio i odbacio. Ok, dakle, predsjednik voli neka slikovite izraze, nekada koristi izraze koje moramo analizirati što je pjesnik htio reći, ali u svakom slučaju predsjednik ukazuje na nagomilane probleme u društvu, njemu odgovara potencirati te nagomilane probleme, ali činjenica je da se mi s tim problemima nismo uhvatili u koštac i da oni prolaze i dalje. Dakle, mi tu, opet kažem, imamo hrpu problema od toga kako je moguće da je netko takav sudac. Ako je moguće da je on sudac, onda je to trebalo razjasniti. Onda je to trebalo izdefinirati i obrazložiti zašto tu nema ničeg spornog. Jer nama kao građanima tu izgleda da je jako puno stvari sporno. Da. Nekada šteti li to HDZ u ovom trenutku? Mislim da to šteti općenito društvo. Pa to znamo i državi. Dakle, HDZ ima ono nešto što se zove stabilno biračko tijelo. S druge strane, u ovoj situaciji poprilično velika količina birača je rezignirana i kaže ja neću izaći na izbore jer za koga ću ja glasati. Ali gospodine Pucarić, ja razumijem da imaš izborno tijelo koje glasa za tebe. A jel imaš li zdrav razum da barem malo razmisliš kad dođeš pa kažeš ok, sad me tu niko ne vidi, pa bila je ta afera, pa bila je ta afera, pa bilo je to 30 ministara koji su prošli. Kako sad ja mogu to zaokružiti? Mene taj dio zanima, taj psihološki moment kad ideš to zaokružiti. Ima onaj vic u kojem ona kaže, parafrazirat ću, a naša afera je ljepša. Dakle... Dakle, okay. možda imamo kolektivnu hipnozu. Evidentno. Možda jednostavno smo odustali od borbe za nešto. Evo, Rajko Grlić je dao priopćenje u kojem poziva ljude da se probude, da se pobune, jer on kao redatelj putuje vani pa uspoređuje Hrvatsku i situaciju kakva je vani. Dakle, činjenica je da naše društvo sa nekim društvenim vrijednostima, javnim interesom, sličnim stvarima ne napreduje nigdje. Mi jednostavno ne gradimo taj nekakav stav, nama mladi odlaze. To više nije floskula, to je činjenica. A ovi stari koji su ostali vjerojatno su navikli funkcionirati u nekakvim društvenim okolnostima koje baš nisu idealno demokratske. Ali bi to trebalo mijenjati. Međutim, ako nije u interesu vladajućima, ako nije u interesu medijima, ne svima, ali nekima, onda nema nekakve kritične mase u kojoj će se nešto dogoditi. Ajmo se vratiti na početak. Mainstream mediji nisu prenijeli taj intervju. Ne, ali predsjednik je rekao da će sad biti često u medijima i da će on ukazivati i naglašavati problematiku jer da to je ono što u sklopu svojih ovlasti može. S druge strane, lijepo je rekao za ministra Anušića, ne mogu i ne želim ponoviti što je sve rekao o njegovom prethodniku. Također komentirao je da li bi gospođa Kolinda Grabar-Kitarović mogla zauzeti visoko mjesto u NATO-u, pa je to komentirao rečenicom mislio sam da je ovo jedan ozbiljan intervju. Tu već vidimo vidimo Zorana Milanovića ono kad je išao predsjednik s karakterom, da je to zaista predsjednik s karakterom. I vidimo isto tako i način i ponašanje medija. Dakle, ne možemo ekskulpirati medije u nekim stvarima jer mediji su odgovorni za diktiranje dnevne agende u društvu. Ako mainstream mediji, s tim što sad ajmo razgovarati o mainstream medijima, naše sve dnevne tiskovine se ne prodaju u daleko ispod 100.000 primjeraka prodanih dnevno. Dakle, to je doseg prodanih tiskovina je doista mali. Ok, imamo elektroničke medije, imamo portale i cijelu ali ni portali se nisu ali iskazali. Ni portali se nisu iskazali. Naravno, zato što je takva uređivačka politika. Jer njima očito iz nekog razloga ne odgovara potencirati takvu nekakvu agendu. A ako nemate prilike to pročitati bilo gdje, ne gledaju svi tu nacionalnu televiziju koja svoj signal distribuira jedino preko kabela. Da.
gdje ćete vidjeti taj intervju? Imali ste, ja sam vidio prijepis, ok, na stranicama te televizije i čini mi se na još jednom portalu koji nije nečitan, da pače, jako je čitan, ali na drugim portalima nisam to vidio. Da, pa ja sam se začudila da jučer u dnevniku njihove sestrinske firme ni slova. Da. Ni slova. Ne, pa jednostavno... Kao da se nije dogodilo. Pa u tome je stvar. Dakle, treba stvarati nekada i kritičnu masu koja propituje. Mi je nemamo. Tako da ja predsjednik će insistirati na tome. Ali zanimljivo, bez obzira što mediji nisu prenijeli, oni koji su prozvani su čuli. Tako je ministar Oleg Butković čuo da je predsjednik rekao da je on nekoliko puta bio redovni posjetitelj kluba Dragana Kovačevića u Slovenskoj, koji se zvao Fado klub, to smo jučer otkrili, i da je tamo kartao sa gospodinom Turudićem. Odmah se oglasio gospodin ministar Butković i rekao je da to nije istina i da mogu kad god požele njih dvojica, dobro da ih se nisu pozvali u boj, ali odigrati koju partiju. Ali kakve veze ima partija karata sa predsjednikom, sa onim na što je predsjednik ukazao? Točno. Koji je to argument gospodina Butkovića? Evo, ja ću s vama igrati karte pa ću pobijediti. Ne razumijem. S jedne strane, predsjednik voli izazivati obično ljude od kojih ne očekuješ da će mu jako vehementno odgovoriti. A mislim, svakakvih imenima ga je nazvao. Naravno, svakakvim nadincima i svime, ne bi li ga isprovocirao na reakciju. Dakle, s druge strane... A reakcija je bila slaba. Reakcija je bila izuzetno mlaka. Ja iz te reakcije nisam mogao iščitati ništa. Ja nisam shvatila što je pisac htio reći. Ne, apsolutno. Dakle, cijela ta priča je vrlo čudna. I uporno se vrtimo u krug oko Slovenske, oko kluba Fado i oko igranja karata u tom klubu. Zar je to jedini krucijalni dokaz? Zar je to jedino što imamo za nekome za istaknuti? Ono što zapravo je jučer jedino iz cijelog intervjua izvađeno van, a to je rečenica da je predsjednik Milanović rekao da mu je bliži domovinski pokret nego bilo kad HDZ. Odgovorio je medijima, dao i telefonsku izjavu, ali došlo je i priopćenje iz domovinskog pokreta gdje je gospodin Radić rekao, zato što je to stranka bez afera, je rekao predsjednik, on je rekao točno, mi nemamo afere, uspješno vodimo grad Vukovar i tako ćemo voditi i Hrvatsku. Znači, tražili su mediji, jedan dnevni list, izjavu, dakle komentar, isključivo samo na tu. Da li im je tu bilo zato što im je domovinski pokret malo previše desno, pa ne mogu povezati sa Zoranom Milanovićem, ili jednostavno, ajde da bar nešto napravimo. Ok, dakle, on je spomenuo njih i rekao da su bliži i onda su oni tražili izjavu i gospodin Radić iskoristio priliku i rekao ok, vodit ćemo državu kao što vodimo grad Vukovar. Što je ok, izjava, samo je fali jedan sitan detalj između, a to je, gle, moraš postati premijer. Da. Ali ok, oni su iskoristili priliku nešto reći. Međutim, ako kažeš ok, meni je domovinski pokret koji je puno desnije, a on dolazi sa lijevestje, ako mi je puno bliži od nekakvog HDZ-a koji je, recimo oni kažu, od centra desno, onda on samo ukazuje na to da sa HDZ-om postoji veliki problem zbog kojeg on ne može njih prihvatiti kao partnere. Nekoliko puta je naglasio da je to kriminalna organizacija. Da je to stranka koja jednostavno krade. Mislim, to je sve citiram, da ne budem slušao. Ja sve citiram, to je sve rekao Zoran Milanović. Da su dokazi na sudu, da su presude, a i da je stranka sama po sebi osuđena. To je onaj moment koji sam ja shvatila da mnogi ljudi zaboravljaju da zapravo Hrvatska demokratska zajednica zaista ima presudu. Jedan od argumenata koji je meni bio sjajan, gdje se branilo da gospodin Turudić nije HDZ-ov dečko, nego je samostalan, je to da je on presudio Sanaderu. Da. Ajmo sad se sjetiti situacije kad je Sanader napokon izručen i završio iza rešetaka. Cijela stranka se odrekla Sanadera. Nitko nije znao šta se događalo, osim, čini mi se, Luke Bebića i gospodina Rošina. Da. Oni nisu htjeli izdati svog prijatelja. Svi ostali su se ograđivali od gospodina Sanadera i nisu znali ništa šta se događalo. Dakle, to se događalo mimo njih. S jedne strane, Sanader je ispao čudo, jer je uspio toliko stvari napraviti, a da nitko iz njegove najbliže okoline nije znao. Tako je. I naravno, Turudić ga je osudio. Ali cijeli HDZ ga je osudio. Nije Turudić napravio ništa izvan tog nekakvog pogovora koji je bio. On je samo potvrdio njihovu presudu.
Zanimljivo, još ću se malo dotaknuti intervjua s predsjednikom. Jake i jasne poruke su odaslane. Rekao je da zapravo iznio je sve ono što on misli na način koji je možda, mnogi kažu, neprihvatljiv. Mnogi, kad to kažem, to gledam na onaj spektar političara koji dolazi iz HDZ-a. Opet, s druge strane, danas sam slušala građane kako komuniciraju. To je njima jako prihvatljivo i jako blisko, jer kaže, ne uljepšava stvari, kaže onako kako je i ne moram razmišljati šta je htio reći. Dakle, on je tu bio dosta bukvalan. Apsolutno. Dakle, s jedne strane, politička korektnost uništava raspravu o meritumu i ne dotaknemo se problema jer smo politički korektni. Predsjednik je odlučio skinuti rukavice i apsolutno ne biti politički korektan, što je možda primjereno trenutku i stanju društva. Ja tu nemam nikakvih problema. Dakle, mi smo i u ovom studiju više puta razgovarali o njegovim doista neprimjerenim izjavama, odnosno neprimjerenom izričaju, ali svaki put je ubo u neuralgičnu točku o kojoj izbjegavamo govoriti. Ali još jedna stvar mi je zaista nevjerovatna, da je sve veći broj ljudi desne orijentacije. Očekivala sam, naravno, da kako on dolazi iz SDP-a i te nekakve lijeve opcije, da neće baš biti prihvaćen. On je sve nekako bliži i sve je draži glasačima desne opcije. Vidjet ćemo sljedeći rejting, šta će pokazati, kolika je njegova popularnost narasla ili nije. U svakom slučaju, ovakve izjave neće ostati nezapažene kod onih koji prate politiku. Dakle, imamo dosta javnosti koja se uopće ne interesira o politici i ne zanima ih što se događa. Oni se brinu oko dnevnih problema, što je isto tako legitimno. Ali ovi koji su politički osvješteni i koji prate, sigurno nije im promakla. Malo se moram dotaknuti i premijera, te njegove preskonferencije nakon što je objelodanio da je izbor vlade jednoglasan. Ivan Turudić, preskonferencija koja je održana u HDZ-u, ja sam imala osjećaj kao u onom filmu Vrane. Toliko su novinari nasrnuli na njega. U jednom trenutku, evo, osobno meni je bilo malo previše, ali korektnih, odnosno konkretnih odgovora mi nismo čuli zašto je Ivan Turudić dobar. Zašto je on sjajan? Zašto je dobio jednoglasno? Kaže predsjednik vlade, njegov program je najbolji. Mi smo slušali taj program na odboru, pa baš da je najbolji nije. Onda se uspostavilo da čovjek nije govorio istinu. To nema nikakve veze, jer je to, kaže premijer, njegova privatna stvar. Ne može biti privatna stvar čovjeka koji je javna osoba i koji javno komentira po svim televizijama politička događanja do sada. Tako da ta obrana mi je bila jako slaba. Dakle, cijela priča je nakaradna, mislim. Ja sam naložio dodatnu sigurnosnu provjeru. Ups, nisam, ne mogu. Cijela priča nije dobra. Dakle, okej, on je dobio jednoglasnu podršku, to je u redu. Ali onda dođemo u situaciju da se pitamo, ako činjenica ne govore u prilog, onda to gore po činjenice. Ako je to bila odluka, onda je sve skupa smiješno. Onda saborska većina kaže, ok, mi smo se dogovorili, mi ćemo njega imenovati državnim odvjetnikom i to je to. Točno. Mislim, čemu cijeli spektakl? I čemu cijela predstava? Mislim, jer imamo neke stvari koje su u društvu jednostavno postavljene krivo. Imamo, ne znam, ajmo otići sad malo izvan politike. Imamo, recimo, zakon o ustanovama koje se financiraju iz sredstava lokalne samouprave. I onda kažete da upravna vijeća zaprimaju aplikacije za ravnatelja takvih ustanova u kulturi i onda upravno vijeće bira i predlaže gradonačelniku imenovanje ravnatelja i onda se dogodi da upravno vijeće imenuje jednoga, da gradonačelnik kaže ok, neću tog, ja ću imenovati ovog. Da. Čemu onda cijela procedura? Pa to je, ja sam shvatila da postoje one u politici već davno, da postoje predstave za javnost da bi se moglo koristiti ona riječ transparentno i onda da postoje zapravo one odluke, odnosno egzekucije koje se na kraju izvrše i koje budu onako kako je planirano od početka. Jer ako ćemo biti politički korektni, a iskreni, onda premijer imenuje glavnog državnog odvjetnika jer je osvojio većinu u Saboru i snosi odgovornost za njegov rad. Da. Isto kao što gradonačelnik imenuje pročelnike. Čemu javni natječaj za imenovanje pročelnika?
Odaberi pročelnika, imenuj ga i stani iza njega. Jer ako on pogriješi, ti si odgovoran. Točno. On ali koja je razlika između Dražena Jelenića koji je, evo, bio, on se zakleo, kaže predsjednik vlade, tamo nekima na vjernost. Ok, znači čovjek je bio član masona. S druge strane, ovdje imamo čovjeka kojeg smo izabrali za glavnog državnog odvjetnika, koji se dopisivao, nalazio sa Zdravkom Mamić, Josipom Rimac i mnogim, mnogim drugima je bio prijatelj. I tu je velika razlika, kaže ajmo, premijer. Ja je ne vidim, ja je zaista ne vidim. Ajmo sad pitati. Osim što mislim da je ovo puno onako manji zločin. Dakle, biti krimen. Član masona savršeno zvuči. To je A što su masoni? Pa 90% ljudi ne zna. Čime se oni bave? On se zakleo na vjernost njima. A šta oni žele? Što oni zagovaraju? Nemamo pojma. Ne. S druge strane, on je član bio udruge građana koja je bila registrirana u registru u Republici Hrvatskoj. Da. Zašto smo dopustili registraciju udruge građana koja radi ne znam što i komplotira da bi srušila sustav? Jer valjda zato ovaj nije smio biti član. Mi to ne znamo. U Americi su masoni javno manifestiraju svoje članstvo da. I vrlo javno djeluju. I obično djeluju na nekakvim humanitarnim stvarima. Nemam pojma. Imali smo ložu u Italiji kad je izbio onaj veliki skandal sa ložom P2 u kojoj su bili i premijer i javni tužitelj i ovaj onaj. Da mogu svi biti. I koji su nešto dogovarali da će napraviti nezakonito. Zato je izbio skandal. Mi ovdje ne znamo što je bilo, ali znamo da je kasnije u zakonu napisano da ga se ne smije diskriminirati ni prema članstvu u udrugama. Znači, Jelenić nije bio u krivu. Ne. Da pače, sve je tu promijenjeno. Ali nije... Ali nekome nije odgovarao. Upravo to. I za kraj, moram vas pitati, za kraj ovog prvog dijela emisije, moram vas pitati kako vi gledate na činjenicu da mi znamo kad će biti predsjednički izbori u Americi. Da mi znamo kada će biti izbori za Europski parlament. Da mi znamo čak i izbore od Italije, Francuske, Mađarske. U Srbiji čak znamo kad su izbori. Mislim, kod njih svako malo, jer Vučić svako malo padne na pamet da raspiše izbore. Valjda da pokaže da bi mogao biti po svim onim televizijama, jer ja drugo obrazloženje zaista nemam. Mi ne znamo kad su parlamentarni izbori u državi. Dobro, znamo kad su lokalni. Pa, a to bar je, nešto. Znamo kad su lokalni i to je to. A to je rješenje i za parlamentarne. Dakle, jednostavno zakon o izboru zastupnika u Hrvatski sabor se donese jedan članak u kojem piše da se izbori održavaju svako 4 godine u krajem ne znam kojeg mjeseca, prvu nedjelju u tom mjesecu, nebitno, postigne se konsenzus, donese se zakon i pravila su transparentna. Ovako, mislim, vladajući imaju mogućnost raspustiti sabor kad oni procijene da njima ništa najviše odgovara. Ništa nelegitimno. Dapače, sukladno zakonu. Ali očito mi još uvijek nismo spremni napraviti nekakav takav potez. Zašto nemamo na izborima za Hrvatski sabor otvorene liste? Dakle, svaka stranka izađe u toj izbornoj jedinici sa svojih 14 imena, a ti možeš zaokružiti, braco, 14 brojeva koji želiš. Ne zaokruži listu, da. Nego zaokruži ime to. Zato što onda redoslijed na toj listi nema smisla. A kako predsjednici vladaju strankama? Dodjeljivanjem izbornih pozicija. To je to. Rekli su da je ministar Anušić malo istrčao. Točnije da mu je omaklo se pa da je dao naslutiti da bi parlamentarni izbori mogli biti u svibnju. Još uvijek ne znamo. Dakle, a to ne zna niko. Je li, on, god je li se to njemu omaklo ili je pustio probni balon da vidi kako će ljudi reagirati? Ja još uvijek tipujem na to da će izbori biti u 9. mjesecu. Mislite li zapravo da bilo tko može pobijediti HDZ u ovom trenutku? Pa, dakle, ja nekakvu organiziranu silu, sad karikiram, koja bi se sukobila, odnosno suprotstavila HDZ-u, ne vidim. Dakle, i desnica i ljevica su jako rascjepkani. Ja ne vidim nekakav zajednički front. Možemo i strčao bio sa odbijanjem koalicije s SDP-om, da. Gdje ih ja ne osuđujem da pače. Tko bi koalirao sa takvim SDP-om, ajmo biti realni pa se da. Pitati. A s druge strane, sad otvaraju mogućnost nekakvih točkastih koalicija, što god to značilo. Mislim, što mislite o ovome skupu, prosvjedu? Mislim, ja to nazivam skup, zato kao to ne može biti prosvjed na Markovom trgu nikako. Ne, to je bdijenje na Markovom trgu. Ne, ovo što će sad biti u subotu. Aha. I sada sam pročitala da gradonačelnik Splita, gospodin Puljak,
je rekao da plaća buseve, mislim, to mi je totalna novost, da iz centra neko plaća buseve, da dođu u Zagreb na prosvjed na Markov trg. Dakle, demonstracija moći i demonstracija moći. Predizborni skup HDZ-a u Areni. Dobro. Tko je organizirao autobuse? Pa dobro, HDZ. Naravno. Ali vi morate osigurati dovoljnu prisutnost ljudi na trgu da to bude dramatično. Pa da, ali kako nećete ići na trg, Markov trg. Pa okej, okay, Markov trg je dovoljno mali da ga 3 autobusa popune. Pa, okej, okay, ako idemo na to zaista i da... Dakle, namjerno spominjem Arenu jer u Areni se okupi jako puno više ljudi i to je onda logistički veliki zalogaj. I time pokazujete jakost. Zašto se oni ne okupe ujedinjena oporba u Areni? Oh, zato što bi se trebalo ujediniti, a drugo naći... Drugo popuniti Arenu. Ja vam se zahvaljujem i hvala vam puno na analizi. Hvala vama. Poštovani gledatelji, idemo na kratki predah, a nakon toga bacamo se na zagrebačku politiku, točnije na sve ine stranke koje su krenule već sada u borbu za lokalne izbore koji su nam za godinu dana. Iza ovih vrata živi Mija. Umjesto u školi ili na igralištu, ove dane provodi u zatvorenom. No Mince život razlikuje od života njezinih prijatelja. Jer Mija je zatvorena sa zlostavljačem. Prepoznaj Miju u svom ulazu i nazovi 192. Svaki poziv može pomoći. Poštovani gledatelji, utorkom u 22:30 vodimo vas u kulturnu šetnju Zagrebom, u kojem je pregršt raznih događanja za sve uzraste. Pratimo ih kao i umjetnike svih profila, dajemo ideje te potičemo stvaralaštvo i očuvanje tradicije. Stoga budite s nama i gledajte Kvarturu. Petra Vugrinec, muzejska savjetnica u galeriji Klovićevi dvori. Vodili smo razgovor o izložbi Ivana Meštrovića trenutno u tijeku, kao i o planovima za izložbe i dosadašnjim izložbama. Gledajte nas u sljedećem Art Cafeu. A o gradskoj politici ili ti ne politici, sve onome što radi Možemo, SDP, socijaldemokrati, možda čak i HDZ, ali to trenutno ne vidim, razgovaram sa svojim kolegom, urednikom informativnog programa Z1 televizije, Tomislavom Radnićem. Tomo, dobar dan. Bog Hanči. Evo, imali smo prilike vidjeti posljednjih nekoliko vikenda. Davor Bernardić svaka nedjelja presica, sad se malo pokrenuo i SDP, no moram priznati odaziv građana kod SDP-a koji organiziraju druženje s građanima, nikakav. A dobro, mislim, te ono, kampanja još nije krenula zapravo, niti građani vjerovatno još nisu svjesni da nam se bliže izbori, pa onda nema niti tog nekakvog zamaha. Onda kad krenu svi sa onim štandićima pa se dijele
sokići, kavice, kemijske upaljači, to onda bude malo veći odaziv, ali to opet ništa ne znači. Ono, mislim, neko dođe da pokupi nešto besplatno, većina zapravo dođe da pokupi nešto besplatno, a sad, ko će za koga glasa, to ćemo vidjeti. Ono, to je još, ajmo reći, daleka budućnost. Nije daleka, ali u tom nekom političkom smislu je, tako da... Peđu Grbina sam pitala u subotu, on je rekao da su vrata svima otvorena za koaliciju. Morala sam postaviti pitanje da li to znači za socijaldemokrate i podsjetiti ga da su to oni ljudi koji on izbacio iz SDP-a. Rekao je da ponavlja da su vrata svima otvorena. Bero nije imao konferenciju u nedjelju pa nisam mogla... njega pitati što on misli o tome, ali sad odjedanput SDP je otvoren za sve. A zato što SDP sam danas nema puno, mislim, to je još, ajmo reći, na papiru ono, najjača oporbena stranka, ali na papiru. Ono, vidjeli smo koliko se tu tijekom zadnjih 5, 6, pa i 10 godina događalo od svih promjena šefova stranke, od raspuštanja gradskih organizacija, od izbacivanja članova. I Bernardić je izbacivao ljude, pa je Grbin izbacivao ljude, raspuštao stranačke organizacije i doveo SDP na ovaj sad, ajmo reći, prosječki štap u političkom smislu, toliko da su im čak i gradski partneri Možemo okrenuli leđa. Vidjeli smo ono, Peđa Grbin se nadao nekakvoj nacionalnoj koaliciji, predizbornoj nacionalnoj koaliciji, s obzirom da su u Zagrebu u koaliciji. Dva puta su koalicijski sporazum potpisivali, podsjetimo ljude, u Zagrebu. Prvo su ga imali, onda ga je raskinuo tu koaliciju Viktor Gotovac, onda su oni izbacili Gotovca iz stranke, pa su ponovno potpisali koalicijski sporazum sa Možemo SDP-ovci. I onda se Peđa Grbin logično slijedom toga nadao i toj nekoj koaliciji na nacionalnoj razini, a dobili su nogice i to putem medija, što je najgore. Dakle, oni nisu znali, oni stvarno nisu znali da će Možemo sam na izbore, nego su to saznali doslovno nakon one, sjetimo se, one na večere bila onaj njihova odluka o tome kako će na izbore. Objavili su da idu samostalno na izbore bez SDP-a. Tu su SDP-ovci bili dosta iznenađeni, neki povrijeđeni, neki ljuti, bilo je svakakvih izjava tada, a sad evo ga. Opet se Peđa Grbin nada nečemu da će ga neko ukrcat na vlak i povest se. Moram te pitati, imali smo prilike vidjeti da je Markov trg izabran od strane Možemo za mjesto kampiranja, mjesto prosvjeda, pa su im se svi pridružili. Markov trg je uvijek mjesto. Je, ali me zanima komentar. Evo, pratiš preko 20 godina. Dakle, dobro, tu negdje, tu smo. Gradsku politiku, gdje i kada se može dogoditi da gradonačelnik grada dolazi prosvjedovati pred vladu, sabor i ustavnicu? Meni je to bilo malo smiješno, jer okay, Možemo kao stranka, kao saborski zastupnici, njihovo je pravo prosvjedovati kao i svakog u demokratskoj državi. Mogu prosvjedovati, mogu iskazivati svoje nekakvo nezadovoljstvo, neslaganje. Okay, oni su saborski zastupnici koji su tamo, stoluju u tom saboru, glasaju i to. Oni su odlučili provesti noć. Sad, koliko je to korisno, koliko je to nije, to je druga priča, ali se to je njihovo pravo. Sad, to što im se pridružio gradonačelnik, taj dio meni bio, neću reći sporan, ali malo smiješan. Pa smiješan. Ti si ipak gradonačelnik još glavnog grada i onda ti dođeš na trg, glavni trg, ajmo reći, grada kojem si gradonačelnik, pit čaj i prosvjedovat protiv nečeg što zapravo niti nije u tvojoj nekoj ingerenciji. Ti gradonačelnik, nisi predstavnička vlast u saboru, nego si izvršna vlast u gradu Zagrebu. I sad, okej, okay, on se došao solidarizirati, možda pokazati ono, on je tu pa možda privuče još više ljudi, ali malo glupo izgleda. Mislim, ti si izvršna vlast i ono, ima malo dostojanstva. Ne moraš baš po cesti ono, prosvjedovati sa kolegama iz stranke. To što ste zajedno stranci, imate svoju, ali malo je taj dio meni isto glupio. Možda ga je ponijelo i podsjetio se. Možda, da, ali malo sad u subotu nas očekuje prosvjed. I saborski zastupnici iz redova Mosta i Domovinskog pokreta rekli su da neće doći podržati, jer, citiram, radi se o lijevom predizbornom skupu. S druge strane, evo sad sam rekla i gospodinu koji je bio gost prije tebe, gospodin Puljak je rekao da poziva građane Splita, on će organizirati
organizirati prijevoz da dođu u Zagreb prosvjedovati protiv ovakve onakve vlasti, Turudića i svega ostalog. Dakle, doći će Možemo, doći će SDP, Socijaldemokrati, Centar, Fokus. Imali smo prilike da će se svi... Je li to možda nekakav početak neke koalicije, one točkaste? Ma nije, onda će se opet svi posvađati i po svom ono. Tako da, ono, mislim, kod nas, iako je ljevica, nekako se brže složi i pomiri nego desnica, ali ono, na kraju će opet ono, svako sa svojim nekakvim putem. Možemo je već rekao, dobro, njima odgovara ta točkasta koalicija zato što oni van Zagreba nemaju nikog. I onda njima odgovara točkasta. Ono, ok, u Zagrebu ćemo sami, a van Zagreba, ajde vi nas malo pošlepajte. A njima odgovara možda da ih u Zagrebu možemo pošlepa, a dalje negdje drugdje će oni nekog pošlepati. Ono, tako da se to sad, sve ti interesi, vidjet ćemo kako će to na kraju izgledati. Kako su tvoje očekivanja? Šta misliš, će li se zaista, mislim, glupo je uopće spominjati brojku ljudi koja se može okupiti na Trgu Svetog Marka, s obzirom da znamo da je M je ograđen, M, mislim, ne znam uopće, kako je to logistika? Vidjet ćemo, mi ono, znamo da u Hrvatskoj se baš, ono, Hrvati nisu ono, skloni izlasku na... Na, imali smo nekih masovnih prosvjeda, ali Hrvati, ali to opet kada je organizirano, recimo onaj prosvjed obrazovnih djelatnika na trgu, ali to su opet djelatnici koji rade u obrazovanju, koji su došli organizirano u Zagrebu. Kad treba ljude izvući na cestu, ono, znamo kako je to u Hrvatskoj. Još pogotovo kad je to nekako za nekog prosječnog hrvatskog građanina dosta apstraktno. Ne prosvjeduje se za veće plaće, ne prosvjeduje se za bolje, ne znam, radne uvjete ili nešto. Se prosvjeduje protiv nekakvog tamo državnog, glavnog državnog odvjetnika. To prosječne babi Mari, kako bi naš kolega Igor rekao, ništa previše ne znači. Ono. Tako da pitanje koliko će biti odaziv običnih ljudi. Dakle, nije nekako politički vezan uz neku od tih stranaka koja to organizira ljude. To jednostavno kod nas previše ne zanima. Ali bit će sada ako je puno stranaka, ako se odazovu njihovi članovi i simpatizeri, onda će biti tu, okupit će se tu nekakva brojka ljudi. A sad koliko, opet koliko to znači, sad oni tamo s transparentima, fučkali, vikali, viću mnogi, pa opet onaj ko ima većinu, taj kroj. Ono. Mislim, pa gledamo i u gradu, ono, koliko se u gradu sad dok je ova vlast, koliko se oporba buni protiv mnogih odluka, pa ih ipak većina koju čine Možemo SDP izglasa bez većih problema. Što god ovi radili, i prosvjedovali, izlazili iz dvorane i držali presice i ne znam, i okupljali su se prije skoro svake sjednice, imamo nekakav prosvjed građana i protiv gradnje centra za gospodarenje i protiv onog najma stanova i protiv ovog, pa opet se sve izglasano. Ali evo, moram te pitati, s obzirom da imamo još desetak minuta, da se malo spustimo na gradonačelnika koji, kako su mi rekli, da moram biti korektna, ne govori baš istinu. Znači, odlučio je građane Resnika počastiti da tamo krene s gradnjom, oni su rekli ne. Onda smo mi čak osobno s kamerama išli na Čret gdje je smrad bio nenormalan i gdje su se građani krenuli buniti, tim više što je tamo park šuma Maksimir, što imamo park prirode. I ti građani su rekli da pod okriljem noći se nosi smeće. A onda imamo gospodina Vića i gradonačelnika koji kažu da možemo očekivati da će biti novih odrona na Jakuševcu. Problem smeća u Zagrebu čini se da samo raste i raste. Kako ti to vidiš? Pa ja to vidim, mislim, problem smeća u Zagrebu je velik, dugotrajan, kompliciran zbog više ono razloga i vidjeli smo i bivšeg gradonačelnika kakav god bio ili ne bio, niti on nije uspio riješiti probleme otpada. Grad Zagreb je površinski velik, onda imaš tih različitih, imaš tu podsljemensku zonu gdje su uže ulice, gdje su kuće, imaš velike zgrade u Novom Zagrebu, blokove zgrada, imaš uži centar grada gdje su uže ulice pa zgrade i jednostavno ti trebaš sve obuhvatan sustav i to je sve jako skupo i treba sto stvari, treba novac Europske unije, treba država sudjelovati u tome, tako da eto, niti gradonačelnik Bandić pokojni to nije mogao riješiti. Jedino što je ovdje problem kod njih što su oni dobili izbore praktički na otpadu. Svi se sjećamo onog zapikavanja zastave na Jakuševac, svi se sjećamo njihovo kad god se nešto oko otpada govorilo u Zagrebu, oni su tu bili prvi ono, i prosvjedovali i držali predstav. To je sad su oni na vlasti i ne uspijevaju niti sami to riješiti. Kudi kamo neke stvari su dodatno zakomplicirali, kao ove plave vrećice. Sad svi kupujemo plave vrećice, a opet niko ne kupuje ili većina ne kupuje. Svako ko može izbjeći kupnju plavih vrećica, neki kupuju, pa sad to je sve
dosta zbrškano. Što se tiče Jakuševca, da, Jakuševac, to se još uvijek utvrđuje što se dogodilo. Gradonačelnik tvrdi da je kriva, ajmo reći, bivša vlast, za sve znamo kriva bivša vlast. Ako se pita Tomaševića zbog onih nekakvih voda... Gdje je državni inspektorat u toj cijeloj priči? To se isto još čekaju, sva ta izvješća. Još nije, nema nikakve službene. Neki tvrde i dalje da je kriv ova gradska vlast jer je odlagala nezakonito bio otpad, pa se nešto još. Uopće neću prejudicirati. Vidjet ćemo kad svi, kad konačno budu te izvješća oko krivca, ali pa ćemo vidjeti tko je stvarno kriv. S druge strane imamo taj centar za gospodarenje otpadom, to je stara priča, nije to Tomaševićeva priča, to je priča još... Već sam ja te stvari zaboravio. Znači, SDP dok je vladao Zagrebom i dok je Bandić bio u SDP-u... Dakle, davnih dana su izglasali Resnika o lokaciju gdje će se te stvari graditi. Onda je kasnije SDP malo promijenio ploču pa je bio protiv, pa je sad opet za i HDZ je bio za pa je protiv. Znači, svi su tu promijenili svoju tijekom godina, se mijenjalo. Neko je bio za pa je bio protiv. Jedno su građani Resnika ostali pri svome. Jedno oni su pri svome i ajde zelena akcija. Ako dođe tamo prosvjedovati, iako Tomašević dolazi iz zelene akcije, on je bio recimo protiv. Oni su protiv spalionica, oni su i dan danas protiv spalionica. A Tomašević, ajde, tu je isto malo mijenio mišljenje, dok je on bio u zelenoj akciji su bili protiv, pa onda je sad on za. Ali više manje su svi mijenjali mišljenje, osim građana Resnika, ali činjenica je da to je tamo ucrtano i da i da je Bane živ, da to ide grad bi gradio tamo, vjerovatno. Ono, i da je neko drugi gradonačelnik bi vjerovatno gradio tamo. Dobro, simbolična je bila ona zastava koju su, kako si rekao, upiknuli. Zagreb je naš. Mnogi komentiraju da je upravo da nismo znali pročitati i da smo trebali pretpostaviti da kada oni preuzmu vlast, da će Zagreb zapravo biti njihov. I to u punom smislu riječi. Tu nema nekakvih, nema ono od odstupanja ili saslušanja nekih poruka građana, nekoga, što bi se reklo, iz oporbe. Jednostavno, to su odluke koje su donesene. Bitno da kolega od gospodina Korlajeta dobije da radi stadion koji još nije počeo, a trebao je davno, da crkva se gradi tamo gdje se prosvjedao Tomislav Tomašević. Ali oni kažu to sad jako, to je recimo isto zanimljivo. Ono, tu je spin odličan. Oni kažu, nismo mi prosvjedovali protiv crkve, niti protiv crkve na Savici, nego protiv crkve na Savici u određenom parku. Ali oni nemaju ništa protiv da se crkva gradi par sto metara dalje, u istom tom kvartu, da je to crkva, ali samo ne na toj lokaciji. Tu sam jako vole detalje. Znači, ako ti njih optužeš, onda moraš biti jako konkretan. Znači, mi nismo bili protiv crkve tu. Ne, mi smo bili protiv crkve tu, ali nismo protiv crkve tu. A kad oni recimo, s druge strane recimo, kada Tomašević govori, imaš ono još na početku, da je Zagreb u dugovima, ne znam, 8 milijardi kuna. Onda kad ti ideš malo to pogledati, to je i dug holdinga, i dug Zeta, i dug grada Zagreba. Znači, tri različita subjekta. I onda nije toliko, nego je puno manje ako gledaš samo grad Zagreb. I onda je to nekakvi krediti koji se plaćaju 50, 20 godina. Dakle, ne možeš ti reći da je, ako ti digneš kredit od, ne znam, 100.000 eura, nisi dužna u tom trenutku 100.000 eura. Ti si dužna mjesečno za ratu koju moraš plaćati. Takav isto je ovdje situacija. Ali kad oni govore, onda oni sve stave u isti koš i onda je to tak. A kad se njih optuži, onda jako su im bitni detalji. Dakle, mi nismo bili protiv crkve tu, nego smo mi protiv crkve tu. Ali može biti... Evo, jedan detalj, znači, koji je nesporan i koji volim naglašavati konstantno, ali ne želim da građani zaborave. Znači, kada su preuzimali vlast u gradu Zagrebu, za djecu je bilo po razredima raspoređeno koliko će ko dobiti. Za treće dijete je bilo 54.000 kuna koje se isplaćivalo tijekom godina. Oni su došli... 5 godina. Oni su došli, ukinuli su, to su sve stavili na 232 eura za svako dijete. Da, 2500 kuna, sad su to povećali na skoro 5000 kuna. Na 600 eura. Da, na 600 eura. Ali, pazi, to je vijest koja je prenesena u mainstream medijima kao da je to nešto fantastično. Onda sam išla pogledati, u Splitu ti dobiješ za svako dijete 7000 i nešto eura. Da, ne, isto je po razredima, slično kao u Zagrebu kak je prije bio u razredu. Ne, Split ima puno veći. Jer su baš napravili prilog da pokažu zapravo koliko jadni dobivaju roditelji. Svi imaju više nego Zagreb. To ali je nisu, ali znači, gdje je tu ta revolucionarna? Da li su oni zaboravili da su oni ukinuli 50? Oni zaborave. Oni ne zaborave. Oni znaju da većina ljudi zaboravili, da većina ljudi ne znaju. Onda je to lako ono, kažeš pa ono, 70% ljudi će to sa oproštenjem popušiti, a 20% koji neće,
80% se računa. Vi 80% više 20% i na to oni računaju. Tako da mene smetaju te sitne laži. Ono. Mislim, to sam ja tad poludio. Ono. Ok, vi jeste povećali nakon što ste smanjili. Sad ti, recimo sad, ovo povećanje, ispada prvo dijete dobiva sad više. Da. Prvo dijete sad dobiva skoro 5000 kuna, prije dobivalo po staroj, ono, odlazi 1600 kuna. Drugo dijete je prije dobivalo 3600, sad dobiva opet 5000, ali treće svako danje dijete dobilo 54000 kuna, a sad dobiva tih 6000, znači puno 5000. Dakle, puno opet manje treće svako danje dijete, a oni to gledaju na neku svoju, ono, da bude pravedno. Pa neće dijete jednog dana kad naraste se ljutite zašto ja nisam dobivao koji moj braco samo zato što sam ja, ne znam, stariji. Ono, drugo. Pa mislim, to se gleda da se roditelju pomogne. Nije isto imati jedno, troje ili petero djece. Da. Nije isto ono, mislim, koliko dođe, nisu one što je, ja se sjećam onih emisija Otvorena, mislim, gdje je Ivana Kekin ono to branila, da, to je dovoljno za nekakve, ono, za početak, kinderbet i to, nije problem, niti kinderbet, niti kolica, to se sve može naslijediti se od starijeg braca ili sehe, ili se dobije od nekog, ili se kupi negdje. Ove svakodnevne stvari, pelene, blazinice, lijekovi, odlasci doktora, to je ono što dođe, puno je tu taj novac dobro dođe roditeljima da pomogne, ali eto, oni to valjda ili ne razumiju ili se prave da ne razumiju. I onda ono ti spinovi, 80% povećanje je, nakon što ste vi smanjili, sad ste povećali. Da, 80% povećanje nakon smanjenja, ono, ali dobro. I za kraj moram te pitati, ulazimo u, sad već očekujem da će negdje u 8. 9. mjesecu stranke izaći sa svojim kandidatima za gradonačelnika. Misliš li da Tomislav Tomašević lagano osvaja drugi mandat, ne do Bog, ili da postoji nekakav rezon? Jel znamo kako to, grad Zagreb glasa? To sve ovisi o puno toga. Ono, kao prvo, njihovim daljnjim potezima i to, mislim, sad ali, ako vidjeli smo, sad, vidjeli smo oni jako puno obećaju, sad se sve, ono, mega projekti, ono, u južni ulaz u Zagreb, nove tramvajske pruge, bolnice, ovo, ono, sve živo, moguće i nemoguće, bazen, Špansko, za koje su izgubili novce od EU fondova, ali dobro, puno tog se obeća. Sad, koliko će oni tog naobećava do tada, to je jedna stvar, druga stvar, koliko će potporu medija imati, to vidimo, cijelo vrijeme imaju. Neće sad imenovat neki dan jedan portal objavio, ja ne znam, to naslov novinskog portala ili PR članak ili ne znam, ali ono novi ulaz u Zagreb, Tomašević napravio nešto što niko 20 godina nije. Ja gledam, okay, ono, da je malo strasti, kolege, smirite. Ona. Imamo i napravljen iz evropskih fondova rotor, pa nije bilo tako. Koliko će potporu medija imati, što će sve napraviti ili naobećava do izbora. I treća stvar, kakvi će protokandidati biti. Ono, da će to biti hrpa ljudi koji ono truč muča ništa, ono ko Bandić kad je tijekom godina imao. On dela, radi, obećava, a onda dođu ovdje, mi ćemo to ukinuti. Pa hoće ljudi glasati za nekog ko ti obećava brda i doline ili ovo koje ti viče da će to sve ukinuti, ono, mislim. Tako da vidjet ćemo sve kakva ekipa će biti, ko će biti protokandidat, kakav će biti odnos medija. Vidimo sada ga još uvijek maze. Ipak malo paze i maze, to je, stavimo reći, manje ga se pita, manje ga se ona, evo, kažem to sa bazenom, znači neko u gradu Zagrebu, gradskoj upravi, pošalje krive dokumente na natječaj i grad ostane bez 14 milijuna eura za bazen u Španskom, nikome ništa. I nema priznanja greške. Nema ništa. Ono, oni onda tuže kao ministarstvo, oni se tužakaju sad s ministarstvom. Ekipa, poslali ste krive dokumente. Da. I tako, ono, mislim, ono, to se tak nekak ispod radara, ono, te stvari prolaze pravilnik o ocjenjivanju koji je inspekcija ministarstva pravosuđa je rekla da je pravilnik nezakonit. Točno. Jer nije u skladu sa aktualnim zakonom. Oni su njega doveli po budućem zakonu koji, ako uopće bude izglasan, ako uopće to bude, ali oni su eto tak, oni aktualni zakon koga ono šiša. Njima to ono... I zato je Ivica Lovrić dobio 2,5 Pa oni sad će mnogi, do kraja 3. mjeseca moraju svi službenici i namještenici u gradu Zagrebu biti ocijenjeni. I svi se mogu kasnije žaliti zato što su dobili, ocijenjeni prema nezakonitom pravilniku. Ono, to sve tako ispod radara prolazi, to nikom nije bitno. Ono, to je 3200 ljudi radi u gradu Zagrebu. I oni svi mogu podnijeti tužbe i dobiti. I dobiti novce. Tomislave, javiti se zahvaljujem. Za sve velike ekskluzive na našoj Z1 televiziji zapratite njegovu X platformu, jer tamo ćete prvo vidjeti komentar, a tek onda kod nas u vijestima. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Sutra je s vama kolegica Sanja Hrvojević-Beganović, a ja sam ponovo u četvrtak. Lijepi vam pozdrav.
We'll be right back.